Opatijska kriza uvjetno rečeno trajala je tri remija, ali se ekipa Zorana Bogolina vratila na pobjedničke staze nastavivši puhati za vratom Vukovaru. U ovome kolu na nogim je došao BSK, slavonski klub u dijametralno suprotnoj situaciji. A jako brzo vidjelo se to i na travnjaku. Opatija ima prednost u drugoj minuti. Olako predana lopta pa brza akcija po lijevoj strani. Na kraju je završila ubačajem na Vajcera, a prekaljen je profesionalac Znališki to prebacio u mrežu za 1-0. Gosti nisu klonuli duhom, pa već u četvrtoj minuti prijete. Probijen je desni bok, centar šut na Kneževića koji dobro gađa, ali još bolje pariran Volokor i šalje to u korner. Novi udarac za Bjelobrdo stigao u 12. minuti. Glavan je nakon hrvačkog zahvata završio na travnjaku u 16-tercu, što je bilo dovoljno za bijelu točku. S 11 metara nepogriješiv je za 2:0 bio Dominik Mulac. A za totalni nokaut Opatija se pobrinula 4 minute poslije. Započela na centru brzim otvaranjem prema naprijed. Antonio Pejanović odlučio se na udarac. On se odbio od branića Bijelog brda, te lopta k tome poprimila putanju prema golu koje gostujući vratar Kovačić mogao tek ispratiti pogledom. U 27. minuti pokušavaju gosti. Probao je prvo stranput u kaznenom prostoru. Nakon bloka lopta je završila kod Periše, ali njegov udarac bio je lak plijen za domaćeg čuvara mreže. A u 35. Opatija odlazi na visokih 4-0. Započelo je slobodnim udarcem s desne strane. Ivan Horvat ga je izveo i asistirao, a Dominik Mulac nadmudrio je gostujući obranu te u prolazu preusmjerio loptu u mrežu. U drugom poluvremenu Opatija dignula nogu s gasa. Više inicijative prepušteno je Bijelom brdu, koje nije uspjelo zbiljnije zaprijetiti. Ali je zato Opatija zabila i peti u 69. minuti. Macolić je iskoristio mekani pristup gostiju, oduzeo loptu, asistirao Bogolinu koji je odlično pogodio za 5:0. A posljednja prilika u 83. minuti pripala je Bijelome brdu. Gosti su imali slobodni udarac. Ivo Vukić lukavo je zavukao oko živog zida u bliži kut, ali spreman je bio Volokor. Uvjerljiva pobjeda crno-bijelih na Kantridi. Opatija bila bolja momčad i riješila sve u prvome poluvremenu. U drugome tek priveši stvar kraju. A ovim slavljem se izjednačila s Vukovarom na prvom mjestu Supersport prve nogometne lige.